19 godina općine Bistra. Sveti Nikola posjetio mališane u Šibicama. Predstavljanje knjige Mine Pršić i Ivane Šešo. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Općina Bistra obilježava 19 godina postojanja. U ovom vremenskom periodu napravili su puno, tvrdi načelnik Gulić, ponajprije kada je riječ o komunalnoj infrastrukturi i prometnicama. No s druge strane, Bistra kroz proračun gubi 3 milijuna kuna, što će im, kaže načelnik, znatno otežati investicije u daljnji razvoj. Općina Bistra osnovana je 1995. Sastoji se od 6 naselja sa oko 7.500 stanovnika. Od osnutka pa do danas ulagalo se u komunalije i prometnice, no nije se zanemario kulturni i društveni život. Na dan općine načelnik Gulić istaknuo je da Bistra ima mnogo potencijala za još veći razvoj, kao na primjer Park prirode Medvednica ili skijaška staza, koji mogu biti glavni aduti za razvoj turizma. Zbog svega navedenog, Gulić je komentirao mogućnost ukidanja općina. Ne treba ukidati općine, nego općinama i gradovima treba dati veće financijsko sredstvo. Uvijek ponavljam, život počinje u općini ili gradu, na neki način i završava. Brinemo u općini i gradu o svemu. Brinemo o predškolskom odgoju, brinemo o prijevozu, u socijalnoj skrbi, vatrogastvu, udrugama, društvenim prostorijama. Osvrnuo se i na poteze aktualne vlade za koje kaže da idu na štetu općina i regionalne samouprave. Općina Bistra tako ostaje bez 3 milijuna kuna, što će, tvrdi Gulić, znatno otežati daljne investicije. Infrastrukturu, nažalost, sve teže gradimo jer proračuni lokalnih samouprava su sve tanji i sve manji. Država nam stalno spušta obveze, a istovremeno nam uzima i naše prihode i naša financijska sredstva. Na nama je da moramo izgraditi vrtić, na nama je da pomognemo opet to moguće i našoj školi, a onda nama je i obaveza, volim uvijek reći, moramo izgraditi i groblje. Hvala Bogu, naša Bistra je svaki dan sve veća i jednostavno to je ono što moramo raditi. Nove godine financijska pomoć stigla je iz Zagrebačke županije. Tako je izgrađeno 60 km plinovoda, 30 km kanalizacije i 10 km nogostupa. Nije sve u betonu, kaže Gulić, pa je ponosan i na brojne udruge i kulturni život. Zbog manjka novca iz proračuna, investicija će biti manje, no neće izostati, obećaje bistranski načelnik. Miljenik djece Sveti Nikola uranio je u Zaprešići kraj. Njegova prva postaja bile su Šibice, gdje je u prepunom društvenom domu nasmijao i darivao brojnu djecu. 80-ak malih Zaprešićana tako je kući otišlo punih ruku i sa smješkom na licu. Poklon su dobila sva djeca s prebivalištem u Zaprešiću i u dobi do 10 godina, a koja ne pohađaju osnovnu školu ili vrtić. I Marko je bio cijele godine dobar, te je zasluženo dobio poklon. Kak ti je bilo danas ovdje? Dobro. I kaj ste sve radili i kaj si dobio? Poklon. Eto vidi. A recite meni, Marko, tko sve dobiva poklone od Svetog Nikole? Dobri, a zločisti ne. Tko je dobar, a tko nije, najbolje zna sam Sveti Nikola, koji je svima poručio da postoje samo dobra djeca. Upravo zato Sveti Nikola je dao poklon svim prisutnim mališanima. Koliko god odrasli znaju rogoboriti na njih i tako dalje, Sveti Nikola to ne prizna, sva djeca su dobra. I ovdje Sveti Nikola uvijek dođe prvi i prvo dođe na neki način ova dobra djeca u ovom mjestu Šibice su me kupila svojom dobrotom, svojom spontanošću. Osim djece, zadovoljnih lica bili su i roditelji. Vam ovo ipak malo pomoglo s budžetom, pošto su djeca dobila za Svetog Nikole poklone. Pa je, ali najviše mi je zbog njih drago, njima je to poseban događaj, predstava i to ih je razveselilo. A zadovoljni su i voditelji mjesnih odbora. Potpredsjednica odbora Šibice kaže da nije preuzeto samo 8 poklona, no oni će klincima stići ravno na kućnu adresu. Dolazi nam veliki broj djece, vidjeli ste i roditelja, i s ove godine nije došlo i iz Vrdovca, ali došlo je znači i Šibica. Dobilo je 76 djece. Zaštitnik djece, moreplovaca, putnika, brodova i trgovaca za vikend će svratiti u središte Zaprešića. U subotu u 17 sati najmanje stanovnici gradskih četvrti Sjever i Centar dobit će svoje poklone. Nedostaje, ne dostaje. Naziv je to književnog prvijenca Ivane Šešo i naše sugrađanke Mine Pršić.
Pa iako na prvu ruku zvuči kao literatura za samopomoć nakon prekida, knjigu ne treba suditi po koricama, jer ovo djelo nudi puno više od toga. Ako ste nedavno prekinuli dugogodišnju vezu, ova knjiga mogla bi postati vaša najbolja prijateljica. Barem tako kažu Ivana Šešo i Emina Pršić, a s time se zasigurno slažu i brojni posjetitelji. Da bismo ovladali umijeće ljubavi, moramo biti strpljivi, jer to nisu rezultati gdje uspjesi koje doživljamo, već ljubav zahtjeva tru, ona kao trebali bismo ovladati umijećem ljubavi kao što treba ovladati umijećem u muzici, drvodejstvu i književnosti, umjetnosti. Tako ja gledam ljubav kao čovjekovu egzistenciju. Presretni smo što je bilo predstavljanje knjige naše sugrađanke Emine i sretni smo što mladi imaju uvid u to što se danas puno veza raskida, puno ima rastava, pa na neki način je to knjiga koja pokazuje kako treba sam sebi priznati da smo pogriješili. Ja sam isto pročitala knjigu već prije 2 godine, ali poznajem osobno Eminu i Ivanu i sama sam išla kod Ivane na razgovore, savjete i tako. Mogu samo reći da mi jako puno pomoglo i uvijek kad mi bude ovako nekad potreban savjet, a ne mogu do Ivane ili do Emine, pročitam si koji redak iz knjige i ovoga odmah se bolje osjećam. Prekid ljubavne veze može ostaviti trag na svakome od nas. Neki se s time bore uspješnije, a neki ipak u tome nisu toliko vični. Točno negdje između danas popularne literature za samopomoć i romana nalazi se knjiga dviju autorica. Knjiga je nastala naprosto iz naših druženja. Kada smo sjedili na kavi, shvatili smo da zapravo imamo toliki broj prijatelja oko sebe kojima je potrebna jedna vrsta pomoći i razgovora, a da nas dvije nemamo toliko kapaciteta, pa eto onda smo odlučili napisati knjigu. Knjiga prati život triju junakinja koje se s prekidom nose svaka na svoj način. Sva tri lika i njihove priče zasnovane su na stvarnim osobama i njihovim životnim putevima. Kao prvo, to su tri autentične priče, to su tri stvarna klijenta s kojima sam ja radila. Kao drugo, po svojem nekakvom obliku, to je dijalog terapeuta i klijenta. A kao treće, i po tome što unutar knjige se na neki način otkriva i unutarnji dijalog samog terapeuta. Znači, što on razmišlja dok radi sa klijentom. Inače, knjiga je police knjižara ugledala prije 2 godine i postigla velik uspjeh u kojem svjedoče 3 izdanja. Zato, kaže autorica, neće ostati samo na jednoj i već pripremaju novu knjigu. Sada je neka druga emocija i prisutna i razvila se unutar naših života, tako da će ova druga biti nešto drugačija, ali mislim da ćemo tematikom biti vrlo bliske, jel? Imamo radni naslov, ali više od toga ne smijemo otkriti. Krenule smo, nadam se da ćemo i završiti. Biće bomba, knjiga će biti odlična. A dok čekate novu knjigu, bacite pogled na previjenac i provjerite zašto je u kratkom roku stekla status bestsellera. Ko zna, možda među recima pronađete sebe i svoju priču. Krađa bicikla u vrijednosti od 1000 kuna i jedna prometna nesreća događaji su koje bilježi policijska postaja Zaprešić. Na jučerašnji dan bilježimo 2 događaja i to krađu bicikla u mjestu Javorje, gdje se šteta cijeni na iznos od 1000 kuna. I jednu prometnu nesreću sa materijalnom štetom koja se dogodila u Zaprešiću na parkirališnom prostoru gdje je nepoznati vozač upravljajući osobnim automobilom oštetio propisno parkiran osobni automobil i nakon nezgode napustio mjesto događaja. Na mjestu događaja obavljen je očevid o čemu će biti sastavljen zapisnik, a nastavlja se daljnji rad u cilju pronalaska nepoznatog vozača. Evo, na kraju ćemo dati jednu obavijest. Obavještavamo građane s prebivalištem na području grada Zaprešića i općina Bistra, Brdovec, Dubravica, Jakovlje, Luka, Marija Gorica i Pušća, koji su na dan 29.12.2012. godine bili stariji od 16 godina, a nisu do sada ishodili osobnu iskaznicu, kojima su na dan 29.12.2012. godine osobne iskaznice bile nevažeće, a nisu do 31.10.2014. godine ishodili važeću osobnu iskaznicu, i koji su prijavljeni na nepostojećim adresama bez ulice i kućnog broja, da su dužni u dodatnom roku do dana 29.12.2014. godine podnijeti zahtjev za izdavanje nove osobne iskaznice na šalteru 3 policijske postaje Zaprešić, jer će u suprotnom biti doneseno rješenje o odjavi prebivališta prema članku 12 Zakona o prebivalištu. Sutra od 15 sati na glavnom gradskom trgu počinje prava božićna atmosfera.
Ledena bajka počinje sa blagdanom Svetog Nikole koji će od 17 sati uveseljavati naše najmlađe sugrađane. A za ledenu bajku možete se zagrijati u Pušći gdje će se održati 10. izložba Rakija Zagrebačke županije. Program počinje od 12 sati. I s najavama završavamo vijesti još jedan tjedan. Želimo vam ugodan vikend, a do ponedjeljka lijep pozdrav!